programu i radimo generalni servis. I tek kad smo bili sigurni da sustav funkcionira, odlučili smo ga službeno otvoriti. Bravo. Ovo je neurokirurška sala, to sam ja doma. To je mene nešto bolje. Da. Ortopedija, da, što je to malo, malo manje. Kako vidimo danas? Tu je trenutno u funkciji. Da, da, da. Tako, ovo je dodatna vrijednost za koju su naši domaćini našli snage realizirati je u tim nekim okolnostima koje su eto problematične i čovjek se ne sjeti sve reći. Međutim, kada je reč o ulaganju i izgradnji novih infrastrukturnih zahvata, treba reći da nam je ova koronavirus kriza pojela puno zdravstvenog novca. Kada razgovaramo o tome sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, riječ je o milijardama koje su otišle u tu namjeru, neplanirano. Prema tome, ovakav iskorak u situaciji kada ste opterećeni drugim elementima je stvarno za svaku pohvalu što ovom prilikom javno i radim prema evo djelatnicima Klinike za dječje bolesti Zagreb koji su našli način kako to riješiti. Ona je na svu sreću dobro, ona je u našem obnovljenom apartmanu pa je ministar izrazio želju da posjeti roditelje i da ih ohrabri, pa ćemo ih posjetiti. Da, ja bih samo rekao i ponovio da je Vlada Republike Hrvatske izrazila svoju spremnost i u najkraćem mogućem periodu i roku smo izradili izmjene i dopune zakona o zdravstvenoj zaštiti koja se pruža strancima, tako da bi svom iseljenom stanovništvu iz Republike Ukrajine pružili pun opseg zdravstvene zaštite jednak onom koje uživaju hrvatski građani. To je dakle iznad nivoa direktive koju je Evropska komisija pripremila za tu stvar, kada se nudi određena pomoć, ali ne puna. Republika Hrvatska je u ovom trenutku procijenila da mora napraviti sve da zaštiti stanovništvo koje je po takvih okolnostima izbjeglo iz Ukrajine i evo svjedočimo tome da su već potrebni određeni zahvati, što je realno s obzirom na broj ukrajinskih građana koji je trenutno u Republici Hrvatskoj. Thank you for all personnel of hospital, all country. It's a very fantastic people that made help for us. Yes, thank you. Yes, we strongly decided to do that. Yes.